Nekoliko, je li to tjedan ili mjeseci, rekao sam da mi se čini, ne čini da bi trebali na ovome pitanju Švedske i Švedske testirati naš odnos s predsjednikom Republike. Mnogi su onda protumačili da ćemo mi promijeniti stav, jedino sam ja imao u ideji da će on odlažiti stav, tako da to se uvijek. Sada ću se zadržati na tome da se radilo po mom mišljenju o pokušaju da se prioriteti hrvatske vanjske politike usklade s Vladom, da to usklađivanje s Vladom nije uspjelo zbog Vlade i da je u tom smislu predsjednik nije htio iskakati iz ustavnih okvira. To je to. Nemam drugih komentara.